Župna crkva Uznesenja Blažene Djevice Marije u Rijeci, Vela Crikva ili Asunta, u samom je središtu grada, svjetovnom i crkvenom. Počeci joj sežu u romaničko doba, a ima elemenata gotike i baroka. Crkva Marijinog Uznesenja, dakle u Rijeci, ima svoje korijene u dalekoj prošlosti Rijeke, dakle od same antičke Tarsatike, kada je na području nekadašnjih rimskih terma, negdje u 5. stoljeću, sagrađena prva velika ranokršćanska bazilika koja je bila trobrodna, imala je narteks i bila je opremljena prekrasnim mozaicima koji su otkopani, pronađeni prije 15. godina ispred njezinog sadašnjeg pročelja. Riječ je o prvoj župnoj crkvi u ovom dijelu Rijeke. Istoimena župa nekad se prostirala od mora do Drenove, od riječine Svetokantride. S vremenom je podijeljena na više manjih župa. Nekako pokušavamo sačuvati strukturu župe, one klasične. Iako je to teško jer više pravno nemamo one župljane koji tu žive, nego mnogi dolaze iz drugih župa jer su vezani uz ovu župu. U crkvi od pamtivijeka je stolovao glagoljaški kaptol. Bilo je 10 kanonika. Monsignor Sanjin sa župljanima htio je sačuvati uspomenu na taj kaptol, pa je na prijedlog biskupa Bogovića ugradio u rešetkastu ogradu slova az i s. Što bi trebalo nekako naše misli povući prema onome što čitamo u Svetom pismu, u početku bijaše riječ, iskoni bi slovo. Nekoć je na mjestu ove crkve bio samostan Benediktinaca, o čemu svjedoči kameni zid na čijem je početku pil, a s unutarnje strane zida 74 su nadgrobna spomenika. Samostan je u poplavi stradao, te je preseljen. Pil je ove godine dobio novi kapitel u kojoj su uklesani likovi Svetoga Roka, Svete Skolastike i Svetog Benedikta, Svetog Josipa i Svetog Mihovila. Na području župe osnovna je škola Nikola Tesla. Tatjana je u njoj ravnateljica. Najteži je bio onaj prvi period kad je bio totalni lockdown, jer je to bilo nešto posve novo i učiteljima i djeci. Bilo je to jedno teško iskustvo, a onda svako iskustvo vam donese nešto dobroga. Dakle, naučili smo nekakve nove tehnike obrazovanja, nove tehnike rada na daljinu, ali ništa ne može zamijeniti živu riječ i učitelja u razredu. Kristina i Tomislava su vjeroučiteljice, savjetnice u toj školi. Oko 300 vjeroučenika pohađa katolički vjeronauk. Vjeronauk je jako zakinut tom samo slikom na ekranu s učenika, ili ne slikom, nego samo nekim tekstom kojim smo im slali. Nismo mogli doći do njih onako kao što možemo na matovima, i pogledom, i smješkom, i toplom riječju, i zagrljajem ako treba, i to nas, taj način rada nas jako, jako ograničava. Djeca su općenito otvorena za znanje i za nove spoznaje, tako i za vjersko znanje. Ako pristupimo jednostavnim jezikom, ako ne kompliciramo previše, ako im svijet prikažemo kao zapravo produženi dio njihove vjere, onda ono to prihvate jako dobro. Današnja Rijeka nekoć je bila podijeljena na dva grada. I Sušak. Na mjestu sadašnje kapele Svetoga Ivana Nepomuka, koja se nalazi na mostu, stajala je isto imena prvobitna kapela koju je poplava srušila 1717. Zatim je izgrađena nova koja je oštećena u Drugome svjetskom ratu, te je srušena 1946. Obnova kapele počela je tek 1999. i još je u izgradnji. Kroz povijest ta je kapela ujedinjavala vjernike Rijeke i Sušaka. A jedinstvo u Kristu vjernika Riječke nadbiskupije i šire dogodilo se upravo tu, na Delti 2003. kada je sveti Ivan Pavao II. Pohodio Rijeku. Stigao je na katamaranu Judita, a Bokeljskoj mornarici osobito je draga ova župa. Hrvatska bratovština Bokeljska mornarica 809 Rijeka u Rijeci djeluje od 1962. godine, kad se zatekao veliki broj već Bokelja u Rijeci. Inače danas smatramo da je negdje otprilike oko 1000 Bokelja naseljeno u ovom kraju. Dakle, od tada Bokeljska mornarica se trudi djelovati, dakle, i predstavljati svoje tradicije na ovom području, i između ostalog u župnoj crkvi Asunta već niz godina pod
pokroviteljstvom, odnosno inicijativom Bokeljske mornarice se slavi Sveti Tripun. Dakle, Sveti Tripun je zaštitnik Kotora, Kotorske biskupije i ujedno je zaštitnik Bokeljske mornarice. U sklopu tog misnog slavlja se postavi kolo Svetom Tripunu, koje postavlja samo Bokeljska mornarica, predstavlja inače između ostalog srednjovjekovno kolo kojim se iskazuju zahvale našem zaštitniku. Kolo je uvršteno na popis nematerijalne baštine Republike Hrvatske. Bratovština ima 100 aktivnih članova. Komorni zbor Schola Cantorum u Župi djeluje od 2008. Promiče klasičnu duhovnu glazbu od ranog baroka pa sve do modernih skladatelja. Mi smo ovdje kao Schola Cantorum Rijeka imali mnoge uskrsne i božićne koncerte sa našim dragim prijateljima i suradnicima, sa komornim orkestrom u Rijeci, sa profesorom Davidom Stefanutijem, maestrom i tako dalje, sa solistima iz kazališta, gdje smo ta neka lijepa djela izveli u kompletu kao cijela i cjelovita. I evo, samim tim mogu ispomenuti recimo prvu misu Solemnis Ivana Plemenitog Zajca, mogu tu spomenuti i misu Cecilijanu profesora Albe Vidakovića, koji je posvetio tu misu blaženom Alojzi Stepincu, kardinalu. Pripomažu mješovitom zboru na liturgijskim slavljima. Preferiram taj nekakav klasični izražaj. Vadim puno puta skladbe iz Citare Octocorde, znači nešto staro, što ima baš onako jednu lijepu patinu staroga i baš mislim da i paše u ovoj crkvi. Pjevamo i na staroslavenskom. Danas na prostoru župe živi oko 4000 ljudi, od kojih je oko 3000 katolika. Nije bilo nimalo lako voditi župu u vrijeme koronavirusa u svim njezinim segmentima. Pribjegli smo onim klasičnim mogućnostima koje nam nudi vjera i crkva, jer to su nebrojeni sveci zaštitnici, pa se onda probudila ideja, ajde idemo se utjecati Svetom Roku, pa smo napravili jedan zavjetni pil. Na prostoru od 100 četvornih metara nalaze se čak 3 crkve. Uz Asuntu tu su katedrala Svetog Vida, te samostanska crkva Svetog Jeronima. U srednjem vijeku na malom prostoru bilo i 30 kapela. Najstarija je Svetog Fabijana i Sebastijana iz 12. stoljeća. U njoj se nalazi najstariji grb Rijeke, dvoglavi orao iz 18. stoljeća. U središtu grada najstariji je kip Svetoga Vida iz 1508. Svojevrsna atrakcija za župu i cijelu Rijeku je zvonik Kosi Toranj, koji je tako prozvan zbog svoje nagnutosti od 40 cm. Izgrađen je u 14. stoljeću. Sredinom 18. stoljeća srušio ga je potres, te nakon njega ponovno izgrađen. Udruga Primorski Hrvat od 2018. promiče primorsku baštinu njegujući pjesmu i ples. Riječ je o rečkim tancima, starim polkama i drugim plesovima, kao i zaboravljenim narodnim pjesmama. Ime smo uzeli od starog naziva Primorski Hrvat. U 19. stoljeću 1895. ime je nadijenio Rikard Katalinić Jeretov, a samu pjesmu Primorski Hrvat napisao Matko Braća Rašan, inače pisac istarske himne. U te 3 godine smo uspjeli skupiti više od 180 članova i pokrenuti plesni folklor Hrvatski u gradu Rijeci. Naime, Rijeka je bila jedini veći grad u Hrvatskoj u kojem se nije plesao hrvatski plesovi. Rozeta na pročelju crkve govori nam što se skriva u toj crkvi, a to je Blažena Djevica Marija. Ta rozeta zapravo je slikanje, a to je Marija koja je prihvatila riječ Božju, prihvatila Isusa Krista koji je svjetlo, koji je do kraja osmislio njezin život. I za kraj, pastoralni vijećnik Miroslav, koji je i voditelj molitvene zajednice, te vjeroučitelj u srednjoj školi, poklonio nam je nekoliko stihova iz svoje zbirke pjesama o ljubavi Božjoj. Ljubav Božja je posebna, ona poput kiše pada svima. Ne pitajući za zasluge, ona poput sunca grije sve. Mnogi misle da ju je nemoguće naći, pa odustaju od traženja i bivaju tužni. A ona je tako blizu,
u srcu koje ljubi, upisana na dlanu ruke koja daje. Poštovani slušatelji i gledatelji, na 30. nedjelju u godini, misijsku nedjelju, srećan pozdrav iz veličanstvene župne crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije u Rijeci. Ova predivna, raskošna crkva prava je riznica raznovrsnih umjetnina u kojoj su svoj neizbrisiv trag ostavili brojni umjetnici svjetskoga glasa, učinivši od nje svojom opremljenošću izniman spomenik unutar hrvatske povijesti umjetnosti. Majstor Juraj Dimitrov iz Zadra obnovio je postojeće sveto zdanje sredinom 15. stoljeća. Velike restauracije crkve bile su potkraj 17. i početkom 18. stoljeća. Tada je crkva dobila današnji izgled. Svetište crkve s prekrasnim oltarom s tri kata nastalo je 20. godina 18. stoljeća. Njega je izradio čuveni ljubljanski altarist Luka Mislaj. Barokni autori Lazarini, Michelazzi, Petrucci izgradili su 8 baroknih bočnih oltara. Za ljepotu svetišta zaslužna je i bogata riječka obitelj Orlando. Euharistijsko slavlje predvodit će riječki nadbiskup koadjutor Monsignor Mate Uzinić. On je i apostolski upravitelj Dubrovačke biskupije. U koncelebraciji su Monsignor Sanjin Francitić, župnikove župe, i Monsignor Emil Svažić, pastoralni suradnik. Tu je i đakon Ivan Seletković. Pjevat će mišoviti župni zbor, pojačan članovima zbora Schola Cantorum. Voditeljica, dirigentica i orgulješica je profesorica maestra Ingrid Haller. Usmjerimo osobito danas naše misli i molitve za naše misionare i misionarke. Pod tim vidom je i prigodna misionarska scenografija ispred ambona. Papa Franjo u svojoj poruci za svjetski misijski dan je zapisao: Isusu danas trebaju srca koja znaju živjeti poziv kao pravu ljubavnu priču koja će ih potaknuti ići na periferije svijeta, postati vjesnicima oruđima samilosti. Sjetimo se da ima i periferija koja se nalaze blizu nas u središtu nekoga grada ili u vlastitoj obitelji.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. Draga braćo i sestre, sve vas srdačno pozdravljam na početku ovog misnog slavlja. Osobito pozdravljam one koji nas prate zahvaljujući izravnom prijenosu Hrvatske radiotelevizije, a među njima opet na osobit način one koji ne mogu na drugi način danas prisustvovati misnom slavlju. Danas je nedjelja, ali je i posebna nedjelja, jer u ovoj četvrtoj nedjelji listopada obilježavamo Svjetski dan misija. Pozvani smo danas osobito moliti za misije i misionare. Prikupljat ćemo i milodare za pomoć onima koji su se odazvali na taj poziv u daleke zemlje. No ono što je ipak najvažnije jest da se ispitamo nad sobom i svojim misionarskim poslanjem, jer svi smo mi pozvani biti na različite načine navjestitelji radosne vijesti. Stoga se na početku ovog misnog slavlja, kad se inače kajemo za svoje grijehe, pokajemo za sve svoje grijehe, ali osobito za grijeh propusta u tom pozivu da budemo evangelizatori i za one grijehe u kojima smo tu svoju evangelizacijsku zadaću ugrozili jer nismo na pravi način svjedočili evanđelje Isusa Krista. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini. Yeah.
Pomolimo se. Bože, Ti si poslao na svijet pravo svjetlo svoga Sina Isusa Krista. Pošalji i obećanog Duha da u srce ljudi posije sjeme istine i privede ih poslušnosti vjere, te se krštenjem rode na nov život i postanu jedan Tvoj narod. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvomu, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Prvo čitanje pročitat će Olga Krmpotić, vjeroučiteljica. Čitanje knjige proroka Jeremije. Ovo govori Gospodin. Kličite od radosti Jakovu, podvikujte prvaku naroda. Objavljujte, uznosite, navješćujte. Gospodin spasi narod svoj, ostatak Izraelov. Evo, ja ih vodim iz zemlje sjeverne, skupljam ih s krajeva zemlje. S njima su slijepi i hromi, trudnice i rodilje. Vraća se velika zajednica. Evo, u suzama pođoše, utješene sad ih vraćam. Vodit ću ih kraj potočnih voda, putem ravnim kojim neće posrnuti. Jer ja sam otac Izraelu, Efraim je moj prvenac. Riječ Gospodnja. Solist u psalmu 126. je Robert Car. Opet smo radosni.
Čitanje poslanice Hebrejima. Svaki veliki svećenik od ljudi uzet, za ljude se postavlja u odnosu prema Bogu, da prinosi darove i žrtve za grijehe. On može primjereno suosjećati s onima koji su u neznanju i zabludi, jer je i sam zaognut slabošću. Zato mora i za narod i za sebe prinositi okajnice. I nitko sam sebi ne prisvaja tu čast, nego je prima od Boga pozvan kao Aron. Tako i Krist ne proslavi sam sebe postavši svećenik, nego ga proslavi onaj koji mu reče: Ti si sin moj, danas te rodih. Po onome što pak drugdje veli, zauvijek ti si svećenik po redu Melkisedekovu. Riječ Gospodnja. Drugo čitanje pročitao je Miroslav Radić, pastoralni vijećnik i vjeroučitelj. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Đakon velečasni Ivan Seletković navijestit će nam Evanđelje. U ono vrijeme, kad je Isus s učenicima i sa silnim mnoštvom izlazio iz Jerihona, kraj puta je sjedio slijepi prosjak Bartimej, sin Timejev. Kad je čuo da je to Isus Nazarečanin, stane vikati: Sine Davidov, Isuse, smiluj mi se. Mnogi ga ušutkivahu, ali on još jače vičaše: Sine Davidov, smiluj mi se. Isus se zaustavi i reče: Pozovite ga. I pozovu slijepca sokoleći ga: Ustani, zove te. On baci sa sebe ogrtač, skoči i dođe Isusu. Isus ga upita: Što hoćeš da ti učinim? Slijepac mu reče: Učitelju moj, da progledam. Isus će mu: Idi, vjera te tvoja spasila. I on odmah progleda i uputi se za njim. Riječ Gospodnja. Propovjedat ćemo sr. Mate Uzinić, riječki nadbiskup koadjutor. On je apostolski upravitelj Dubrovačke biskupije. Draga braćo i sestre, događaj koji nam je prenijelo današnje evanđelje dogodio se na periferiji Jerihona, na putu prema Jeruzalemu. Jerihon, u to vrijeme trgovačko središte i mjesto križanja putova, danas je svijet u kojemu se sve prodaje i kupuje.
svašta nudi. Križaju mnogi putovi, jedan od njih je i danas prema Jeruzalemu, odnosno prema onom što taj pojam u sebi znači. Ali također i danas postoje brojne periferije i sve ono što taj pojam u sebi znači. Na onoj jerihonskoj periferiji prosio je i molio Bartimej, sin Timejev. Ovo bar zapravo znači sin. Prosjak koji sjedi pokraj puta zapravo i nema ime. On je tek nečiji sin, bar Timej. I danas je tako. U slijepom prosjaku koji vapi, koji viče i traži Isusa i njegovo svjetlo vjere, možemo i mi prepoznati svoju bezimenu braću i sestre koji su daleko u misijskim zemljama, ali bismo ih trebali prepoznati i u onoj našoj braći i sestrama koji su nam relativno blizu, a opet i daleko, jer smo se od njih ogradili različitim ogradama, osobito onim ogradama ravnodušnosti, koji, kao i Bartimej, također viču u nadi, jer su čuli za Isusa. Sine Davidov, Isuse, smiluj mi se. Sine Davidov, smiluj mi se. Bartimejev glas se međutim gubi u žamoru znatiželjnika. Evanđelist kaže da ih je bilo mnogo. To su stanovnici ovoga svijeta, stanovnici Jerihona. Uz sebični interes koji je uvijek prisutan čak i u odnosu na Isusa, evo samo se ispitajmo malo u što obličujemo svoje molitve, ali i popriličnu površnost, oni ne dozvoljavaju da glas lijepog Bartimeja dođe do Isusa. Oni ga žele gurnuti još više u tamu i mrak i tako ušutkati njegovu potrebu za svjetlom, potrebu za Isusom. Rekao bih prvi pushback. Naše potrošačko društvo i neoliberalni kapitalizam sa svim onim što u sebi znači to za živote ljudi, ali ono što se događa na našim granicama se veoma dobro uklapa ovu priču. I ne samo u odnosu na jednu kategoriju ljudi. Pomiješana s ovom skupinom je i treća skupina. Njih se izričito ne spominje. Nije nevažno primijetiti da ih se ne spominje. To su Isusovi učenici. Očekivali bismo da će oni biti drugačiji, da će ih se čuti, da će ih se vidjeti. Ali nisu drugačiji. Ne barem u toj mjeri da bi ih se u ovom ulomku trebalo uopće spomenuti. Zašto? Zato što i oni odvraćaju glavu od Bartimeja i njegovog stanja. I nas kršćane je zahvatio mentalitet ovoga svijeta u kojemu se nalazimo. I mi smo mu zainteresirani samo za sebe i svoje interese, eventualno interese svoje vlastite obitelji, možda svoje nacije, podlegli zanemarujući Bartimeje pokraj puta i njihovu potrebu. Draga braćo i sestre, ne možemo sa sebe oprati odgovornost za ono što se danas u svijetu događa s onima koji su isključeni, koji su na rubu, koji su na periferijama, a toliko ih je, i onda svu krivnju prebaciti na stanovnike Jerihona, odnosno svijet. Jerihon ima svoje interese koji su drugačiji od interesa Jeruzalema. Da smo više ono što govorimo kad kažemo da smo kršćani, a manje i sami
tek obični Jerihonci. Ljudi koji slijede logiku svijeta, a ne slijede, jer smo ljudi koji slijede logiku svijeta, a ne slijede logiku Isusa Krista. Evo da smo mi drugačiji, bilo bi puno manje onog lošeg. Ne samo u našoj crkvi, nego i našem društvu. Onog što nas čini slijepima, nas čini slijepima, ali onda i zaslijepljuje druge, onemogućujući im da susretnu i vide autentičnog Isusa Krista. Onakvo kakav on doista jest. Isusa Krista koji se je zaputio u Jeruzalem, već sljedeće nedjelje će tamo biti u liturgiji, da bi prokazao licemjerje, ali i da bi na sebe preuzeo svu našu bol, svu našu patnju, svu našu odgovornost i sve to otkupio na svome putu križa i preobrazio u svome uskrsnuću. Evo zato, jer on ide prema Jeruzalemu i prema onom događaju otkupljenja, i ovo današnje evanđelje ima utješnu poruku. Ta utješna poruka je da Isus čuje vapaj Bartimeja pokraj puta. Isus je čuo vapaj s periferije Jerihona i učinio da Bartimej progleda. Molimo da se i nama to dogodi. Kriknimo Isusu koji je, čuli smo u onom drugom čitanju, od ljudi za ljude. Sine Davidov, Isuse, smiluj nam se. Sine Davidov, smiluj nam se. Neka to bude ponajprije znak našeg kajanja, a onda i naše želje zakrenuti za autentičnim Isusom. Kako bismo ozdravljeni ponajprije od vlastite gluhoće i slijepila, čuli vapa i vidjeli potrebu naše braće i sestara i pomogli im. Kako bismo i mi crkva, mi kršćani, bili također od ljudi za ljude. Ne znam je li sin Timejev bio među Isusovim učenicima kad su im veliki svećenici zaprijetili da ne govore o Isusu, a oni im odgovorili: ne možemo ne govoriti što vidjesmo i čusmo. Moguće i da jest, ali ako i nije, oni koji jesu mogli su to reći jer su prošli njegovo iskustvo. Bili su slijepi, ali su ozdravili. Njihov odgovor nam je ove godine ponuđen za svjetski misijski dan koji se svake godine obilježava u ovoj četvrtoj nedjelji listopada. I danas su Kristu potrebni kršćani koji su vidjeli i čuli i koji to iskustvo koje ih je snažno dojmilo da su se odvažili krenuti za Isusom, o tome moraju govoriti drugima, moraju ga podijeliti. Imamo li mi današnji kršćani i onom što govorimo i još više onom što živimo ovaj zanos? Imam li ga ja? U prigodnoj poruci papa Franjo o tom ovako promišlja. Isusu danas trebaju srca koja znaju živjeti poziv kao pravu ljubavnu priču, koja će ih potaknuti na periferije i postati vjesnicima i oruđima samilosti. Kaže da je to poziv koji Isus upućuje svima, iako svakom ne na isti način, podsjećajući da kao kršćani ne možemo zadržati Gospodina samo za sebe, jer evangelizacijsko poslanje crkve svoju punu javnu vrijednost očituje u promjeni svijeta i očuvanju stvorenja, on upozorava na opasnost zatvaranja u neku elitu.
Da nam se to ne bi dogodilo, Papa nas poziva da se sjetimo svojih periferija, onih koji se nalaze blizu nas, u središtu našega grada ili u vlastitoj obitelji. Zanimljivo je da ćemo ovih dana moliti za misije i misionare u dalekim zemljama i prikupljati pomoć kako bi im pomogli navještati Isusa Krista onima koji su daleko, a da ćemo tako olako, čak u ime istog kršćanstva i njegove obrane, nekršćanski se i neljudski ponijeti prema onima koji su nam blizu i kojima bismo svojim djelima trebali pokazati ljepotu svoga biti kršćani, vrijednost onoga što smo vidjeli i čuli i što nas potiče navješćivati Isusa Krista svima, biti od ljudi za ljude. Samo s onim prvim, bez ovoga drugoga, naše misionarsko zalaganje, pa i ovaj svjetski dan misija, nije drugo doli propaganda i prozelitizam. A navještaj vjere ponajmanje to smije biti. Umjesto toga, navještaj vjere treba imati Kristovu širinu. Važno je, kaže Papa Franjo, svaki dan rasti u sposobnosti proširiti svoj vlastiti krug i doći do onih za koje ne doživljavamo spontano da pripadaju našem interesnom svijetu, iako žive tu pokraj nas, na našim periferijama. Kako to možemo učiniti? Tako što ćemo se, odgovara Papa, odvažiti svoje poslanje živjeti, gajeći iste osjećaje kao Isus Krist i vjerujući s njim da je osoba uz mene, ona na mojoj periferiji, moj brat i moja sestra, odnosno da smo, bez obzira na sve naše razlike, jedni drugima braća i sestre. Sada ispovjedimo ono što vjerujemo, uključujući i ovu Kristovu širinu. Vjerujem u jednoga Boga. Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospoda Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenoga od Oca prije svih vjekova, uputimo svoje molitve Bogu, zajedno govoreći: milostiv budi Gospodine svome narodu. Molit će Željka Gajić i Teodor Babarović. Za crkvu raširenu po svem svijetu,
da vjerno održava svjetlost Kristova lica, molimo te. Za sve kršćane, da svoje spasenje donesu svakome čovjeku, molimo te. Za upravitelje naroda i država, da se istinski zalažu za zajedničko dobro, molimo te. Za ljude cijeloga svijeta, da ih oslobodiš tame zablude i prosvjetliš svojim svjetlom, molimo te. Za ovu zajednicu, da ispunjena snagom Duha Svetoga, radosno svjedoči tvoju ljubav, molimo te. Za pokojnu braću i sestre, da ih nagradiš darom vječnoga zajedništva sa sobom, molimo te. Sjetimo se i nakane ovog današnjeg misijskog dana, misijske nedjelje, a to su misije i misionari, ona naša braća i sestre koji još nisu upoznali Isusa Krista. Molimo za njih, molimo također i za braću i sestre na našim periferijama, ali i nas kako bismo i mogli posvjedočiti da smo kršćani, a sve to molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Thank you.
dozvolite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodine, pogledaj lice Krista svoga, koji je samoga sebe predao za spas sviju. Daj da narodi od istoka sunčanog do zapada veličaju Tvoje ime i Tebi posvuda prinose istu žrtvu. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, gospodine, sveti oče, svemogući i vječni Bože. Ti si se poslužio našim smrtnim tijelom da nam dadeš lijek besmrtnosti. Sve ljude koji su u prvom čovjeku pali, sada spasavaš po novom čovjeku, Isusu Kristu, gospodinu našemu. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Istinu sveci, gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi, i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna
slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smierno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere ujedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupima našim Ivanom i ovdje prisutnim Matom i sa svim svećenicima. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju. Privedi i svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Jedan od razloga što želimo navijestiti svima Isusa Krista je i to što vjerujemo da smo svi sinovi i kćeri jednoga Boga, da smo svi braća i sestre, evo s tim uvjerenjem, da smo dionici sveopćeg bratstva i sestrinstva, obratimo se i u svoje i u njihovo ime Bogu kao svome Ocu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se, ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. I zubom tvojim. Evo, pokušajmo u srcu podijeliti taj mir sa onima pokraj nas, ali i s onima koji su na periferijama, pa i s onima koji su daleko. Oh,
Evo jaganjca Božjega. Evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. U riječkoj smo župnoj crkvi uznesenja Blažene Djevice Marije, Asunti. U duhovnoj pričesti možemo moliti kao što je molio sveti kardinal John Henry Newman. O svemogući Bože, jačaj me svojom snagom, tješi me svojim mirom koji nema kraja. Obraduj me ljepotom svoga lica. Rasvijetli me svjetlom koje sjeva iz tvog nestvorenog sjaja. Očisti me mirisom svoje neizrecive svetosti. Uzmi me u sebe, daj da pijem koliko to smrtnik smije iz izvora milosti. Pomolimo se.
Gospodine, ova služba našeg otkupljenja obnovila je u nama božanski život. Molimo te da se po ovom djelotvornom sredstvu našeg otkupljenja neprestano širi Kristova vjera po Kristu gospodinu našemu. Želio bih na kraju zahvaliti svima vama koji ste sudjelovali, osobito vama koji ste bili u narodnim nošnjama, pa ste pokazali na taj način bogatstvo ove župne zajednice. Hvala župniku velečasnom Sanjinu, kao i njegovom pomoćniku velečasnom Emilu, zapravo su obojica monsignori, evo, ja sam rekao velečasni, nadam se da se neće ljudi. Hvala ministrantima, zboru, hvala i Hrvatskoj televiziji koja je prenosila ovo slavlje. Neka nas sve gospodin blagoslovi. Gospodin s vama. Neka vas blagoslovi gospodin i neka vas čuva. Neka vas licem svojim obasja milostiv neka vam bude. Neka pogled svoj gospodin svrne na vas i mir vam podari. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vas da. Bogu hvala. U ovoj je crkvi 26. rujna 1852. krštena majka Marija Krucifiksa Kozulić, utemeljiteljica karitativnih ustanova i družbe sestara Presvetoga srca Isusova. Bila je prava majka siročadi, siromašnih, napuštenih, proviđujući im besplatno krov, zaklon, prehranu, odjeću, odgoj i obrazovanje. Primjer je onih o kojima je govorio Papa Franjo u današnjoj poruci za svjetski misijski dan. Dakle, sve oni koji žive na periferijama života, grada itd. itd. Poštovani gledatelji i slušatelji, hvala vam što ste bili s nama na ovom prijenosu mise iz župne crkve Asunte u Rijeci. Sljedeće nedjelje vodimo vas povodom dana reformacije u Osijek na protestantsko bogoslužje iz evangeličke crkve. U 10 sati smo na našim prvim programima. Ugodan ostatak dana, srdačan pozdrav.